Ja sam Aro, dolazim iz Rijeke. Moje ime je Antonio Valenčić, idem u 7. razred osnovne škole Podmurvice i sviram u ovom bendu, jako sam zadovoljan njime. Zovem se Leonardo Stjepanović, idem u osnovnu školu Jelsi, te pohađam 8. razred. Uz školu i sve to, volim svirati, volim i pjevati. Zovem se Vito, ovom bendu sviram već 2 godine i drago mi je svirati u njemu zato što imam dobre prijatelje. Ja sam Karlo, dolazim iz Rijeke, imam 10 godina, hobiji su mi ples, gluma, sviranje gitare, sviranje klavira i pjevanje. Ovih 5 glazbenika članovi su benda Ti si ti. Naš bend se prije zvao Super Band, no kako rastemo smo promijenili ime u Ti si ti. U ovom bendu smo 2 godine. A kako je sve počelo? U domu mladih gdje učim svirati gitaru, moj učitelj Zdravko je otkrio da dobro pjevam i rekao je da li želim napraviti bend. Pjesmom Spasimo planetu bend se predstavio na top listi dječje televizije. Ovu pjesmu je napisao naš učitelj. U pjesmi se radi o proljeću i o tome kako ljudi zagađuju prirodu. Svi vam bi preporučio da prestanu zagađivati prirodu. Svi dečki iz benda jako su ekološki osvješteni. Kako se Maro brine o prirodi? Ne bacam smeće u nju, odlažem smeće u posebne kante, ne čupam stalno biljke i ne zagađujem ju. Naš bend se zove Ti si ti i bit ćemo na top listi dječje televizije i glasajte za nas! Očekujem da ćemo postići jako super rezultat u top listi. Imam osjećaj da ćemo i to uspjeti.